Dobar dan, ja sam Manol Timarac, učenik sam 5. razreda osnovne škole Srinjine. U današnjem vlogu ću vam reći nešto o jednoj od mojih najdražih knjiga. Dakle, moja najdraža knjiga je Velika Biblija u stripu. Bibliju je napisao sam Bog preko ljudi koji su nadahnuti Bogom. Copyright za hrvatsko izdanje Verbum Split 2019. Glavni urednik Petar Balta. Ovo djelo sam izabrao kao jedno od najdražih knjiga jer mi je to uspomena i poklon od Donante Delića na prvu svetu pričest. Knjiga je pisana u obliku stripa što je čini zanimljivom i napetom. Jer Bog ovdje glumi akcijskog junaka, na primjer Hulk svojom snagom spašava ljude u nevolji, ali Isus je čitav svijet spasio smrću na križu. Ilustracija je toliko dobra napravljena da izgleda kao da sam stvarno tamo na tim događajima. U knjizi je sadržan stari i novi zavjet, svi događaji iz života prije i za vrijeme Kristova života, do njegove smrti. Glavni lik je sam Bog koji je ujedno i autor knjige, on je simbol ljubavi na koju poziva cijeli svijet. Preporučam svima ovu knjigu jer je napisana u obliku stripa što čini posebno zanimljivom i ugodnom za čitanje. Može nas potaknuti da postanemo nove generacije Božjih junaka. Ilustracije koje koristim su iz meni najdražih stripova. Snaga u kosi, priča o Samsonu, rođenje spasitelja i 10 Božjih zapovjedi, fotografije, naslovnica, kušnja u vrtu i kročenje lavova.